Znači, ciljevi i primopredajni protokol, provjera. Šta su ciljevi? Kako se ciljevi, kakav cilj mora biti da bi bio dobro definirani cilj? Šta znači SMART cilj? To je akronim od pet svojstava cilja. S dolazi od engleske riječi specific. Znači, on mora biti konkretan, prepoznatljiv, upotrebljiv. Ne može to biti onako bolje sutra, pravda, mir na zemlji. To su sve legitimne želje, opravdane. Vi smijete to željeti. Lagodan život, koristan život, dobar studij, uspjeh na studiju. To su sve legitimne želje, ali to nije cilj. Šta znači uspjeh na studiju? Ja želim uspješno studirati. Mislim, šta to znači? Uspješno studirati znači imati puno vremena slobodnog od studija i baviti se svojim hobijima. Uspješno studirati znači imati sve sa 5.0 položiti. Uspješno studirati znači napraviti hrpu projekata kad izađem s faksa i kad se hoću zaposliti da imam 10 uspješnih projekata iza sebe. Uspješno studirati znači, dakle, upoznati curu i oženiti se s njom. Uspješni studij nije cilj. To je jedna ovako romantičarska maglovita želja. Sad to treba pretvoriti u cilj. Razgovarati sa najtežim sugovornikom, sa samim sobom. Sjesti porazgovarati onako ozbiljno, oči u oči, muški. Znači, mi ne možemo reći, naš cilj je poboljšati život naših radnika. Nego, cilj može biti poboljšati, možemo reći, povećati sigurnost na radu, da nema ozljeda. Opet moramo reći šta to znači. Možemo reći povećati plaće. Mi moramo biti jako specifični oko toga što je to što mi hoćemo postići. Znanje ili diplomu? Sjetite se s početka. Druga stvar je da on mora biti mjerljiv. Znači, cilj koji ne možeš izmjeriti. Molim vas, dajte mi lijepo obojajte zid. Ili još bolje, finu večeru. Nekom je fina večera, fini smrdljivi francuski sir. A ja skačem sa 15. kata kroz prozor da mi to serviraš. A on platio skupo i ono cijeli dan čeka u redu da dođe do njega. Znači, to mjerljivo mora biti kako će se izmjeriti finoća, ljepota, to nisu dobre riječi. Ili veća plaća. Ne? Većini radnika bitno povećati plaću. E, izmjeri mi taj cilj, molim te lijepo. Mislim, ti možeš reći matematički, ha, većina znači mora biti 50% plus jedan radnik. Dobro, ok, ali to je zafrkavaš se sa mnom. Ne? Jer cilj nije bio dobro definiran. Reći da 10% radnika, 10% veću plaću za 30% zaposlili, to je već, to je mjerljivo. To možeš izmjeriti. Znači, svaki cilj, kad definirate svoj projekt, svaki taj cilj mora biti specifičan i mora se izmjeriti. On mora biti ostvarljiv. Jer ti možeš lagano reći, gledaj ovako, znaš kaj, moj cilj je vrlo jednostavan. Ja za godinu dana želim zaraditi 10 milijardi dolara. On je vrlo specifičan i vrlo mjerljiv. Jel je? Mislim, koliko je to realno? Mislim, osim ako imaš neku genijalnu zamisao, ali taj cilj mora biti ostvarljiv. Mora računati sa raspoloživim resursima. Pazi, ti možeš reći, da li biste vi mogli završiti ekonomiju? Da li vi imate kompetencije, sposobnosti, znanja da završite ekonomski faks? Pa imate. Kaj vam fali? Da li biste uz to mogli završiti i strojarstvo, recimo? Elektrotehnika, strojarstvo. Možete i strojarstvo. A da li je realno reći da ćete vi završiti ekonomiju, elektrotehniku i strojarstvo u iste 4 godine? Pa ne baš, mislim. Kao što je netko rekao na početku, mislim, dan ima samo 24 sata dugačku noć. Ne? Mislim, ti imaš toliko vremena i raspoloživih resursa koliko imaš. Ili novaca, ili nečeg drugog, ili zemlje. Ne? Nemaš ti na zemljištu od 20 puta 20 kvadrata sagraditi turistički kompleks za 5000 korisnika. Ne, ne, imaš samo toliko koliko imaš. Znači, tvoj cilj mora biti vezan uz onaj resurs kojeg imaš. I na kraju, time. Znači, mi moramo definirati vrijeme u kojem će se to sve skupa događati. I ovaj... Ne znam zašto se ovo sada ne... Znači, moramo imati vrijeme u kojem će to sve skupa događati. I ovaj... Ako je to kompleksni projekt koji ima svoje faze,
rastavimo na faze. Ne, znači, ima ljudi koji ne razmišljaju, pa onda kažu, ha, naš projekt će trajati 2 godine, dobro, naše faze traju 3 mjeseca. Pa ćemo imati svaka 3 mjeseca jednu fazu, to je 8 faza u 2 godine. Mislim, faze su, moraju biti logične cjeline posla, gdje možeš vidjeti na kraju, to je mini projekt, da na kraju izmjeriš, jesam uspio, nisam, gdje ovo faze kasnim, ili ranije sam, ili više sam postigao, ili manje, nismo ostvarili. Znači, te faze moraju biti razumne. To je to. Ako znate ovako specificiran posao koji želite raditi, vi ste obavili svoje. Projekt i zadatak ide na rješenje koje imaju ovako definirane ciljeve. Znači, u projektu zadatku još možete biti malo onako, dati neke slobode, ali iz idejnog rješenja ne možete početi raditi na projektu, a da vam ove stvari nisu jasne. Jer ako u toku projekta, pa dobro, budemo broj kvadrata ćemo definirati, to ćemo, samo da mi krenemo. Znate gdje vam je to? To su informacije jako često sreće u prikupljanju podataka. Dajte vi samo počnete skupljati podatke, a mi ćemo vam onda reći poslije kakve izvještaje trebamo. Ja 25 godina objašnjavam ljudima da je to besmisleni zahtjev. Tumačim to ljudima koji su akademici, profesori, ministri, direktori uspješnih tvrtki. Ne znam kome sve to nisam tumačio, bio bi neuspješan. Ne, dajte mi skupite podatke pa ćemo mi onda vidjeti šta iz tih podataka želimo vidjeti. To je nemoguće. Ne? Ti prvo moraš reći ja želim vidjeti to, to i to. Ok, sad ideš natrag. Koje podatke za to trebam? Kako će ih skupiti, kako će ih analizirati? Znači, osnovna stvar, ono, da na uši izađe van, projekt i zadatak, ide na rješenje i tek onda ideš raditi posao. Ne možeš raditi posao prije što imaš idejno rješenje, idejni projekt.